Kika! Kika! Gdje ti hoćeš doći pit na bijelo vino? Hoćeš pit na bijelo vino? Hoćeš bijelo vino pit? Može? Bijelo! Jel bijelo vino? Jel bijelo ili crno? Crne. Kika? Ne, ne. Kika? Kika? Tu nema više. Dedi, zatvoreni su dućani, a nema više crnog vina. Dobro. Ima samo još bijelo. Kika? Dedi, imam još jedino bijelo. Dedi, još jedino imam bijelo. Dedi, još jedino imam bijelo. Dobro. Meru?